Kosta Televizije. Ili da. Tko je prvi počeo? Tko je prvi počeo? Tko već godinu dana ignorira i bojkotira? Tko izbjegava zajedničke vijence? Tko je dao nalog svim svojim pašama, subašama i podsupnjašima i podrepašima da me kao bojkotiraju? Tko bojkotira bosansko-hercegovačke Hrvate? Tko je generala Gotovinu, Čermaka i da ih sad ne nabrajam, a trebao bih, nazvao udbaškim putlicama? Tko je to nabrajao? Tko govori da sam ja ruski agent u ratu? Da sam ja ruski agent? Ja sam Rusijom vezan. Kada je dolazio šef Gazproma u Zagreb, od mene je dobio šup kartu. Jer nije došao na redovan način. Dakle, lako ću ja s tim. I lako ću s tim prijetnjama. Ne bojim se ni Rusa, ni Ukrajinaca. Na ovoj razini niti se dam uvuću te jeftine spike. Rusi igraju svoju igru, oni su agresor u ovom ratu, a mi imamo na vlasti kliku koja aktivno radi protiv interesa hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ja sam prisegnuo i na njihovu zaštitu i za to ću politički poginuti ako treba. Jel to jasno? Politički poginuti ako treba. I on se mora očitovati kako će se postaviti po pitanju ulaska Finske, iznenadno pitanje. Došlo nam je kao projektna kiša, niko to nije očekivao. I Hrvatska bi se tu trebala glajh šaltati kao mali Hitler Jugend. Ovak svi da stanemo i može. Ne, razgovaramo o tome. Nismo niti komsomolska pravda, niti Hitler Jugend, niti Titovi pioniri, nego smo moderna, samostalna zemlja koja misli svojom glavom. Iako Cipar može staviti veto na sankcije Lukašenku, dok se ne riješi problem sa Turskom oko eksploatacije plina, pazite, Turskom, država koja uopće nije u EU, kako Hrvatska ne bi ovo mogla napraviti? Pa će se riješiti. Pa će se riješiti, dakle, riješit će se, inače, dakle, ja ću, mene pitate, ja ću, kao predsjednik države koji predstavlja Hrvatsku na summitu NATO, to je ono što ja mogu, ja ću staviti veto na pozivnicu. Ako to bude na toj razini, dakle, ta pozivnica se može uputiti i sa porte, dakle, može i niža razina. I nisam siguran da to mogu osigurati, nisam siguran da mogu natjerati hrvatskog ambasadora, recimo da na vijeću ambasadora, koji također može uputiti pozivnicu, da zauzme moj stav. On bi morao biti neutralan. Onda će vlada morati reći da je ona, dakle, apsolutno i bezuvjetno, dok se ne, bez da se riješi hrvatski problem, za to da se pozovu te države u NATO. To onda izda. Onda samo čemu se. A onda ću proganjati kao đavo griješnu dušu svakog zastupnika koji digne ruku za ratifikaciju tog sporazuma prije nego što se izmijeni izborni zakon, provedu presudu Ustavnog suda u Bosni i Hercegovini i zaustavi zulum na Hrvatima, koliko god me trećerazrednih poluidiota iz Bundestaga nazivalo ekstremnim nacionalistom i šovinistom. To su oni, to nisam ja.